Kao što smo, evo, danas prva politička opcija koja je predstavila program, tako smo i prva od ovih, ajmo reći, glavnih političkih opcija koja je sklopila i suradnju. Tu je naš koalicijski partner iz Hrvatskih suverenista, Marko Milanović Litre, a što se tiče ostalih suradnji, bit će nekih iznenađenja u danima koji dolaze, dakle, sa političkim opcijama koje su poznate ili regionalno ili sa nekim neovisnim pojedincima. Sa DP-om suradnja, znamo da je to pitanje koje se ponavlja, ali evo, minjaju se okolnosti. Pa dakle, Domovinski pokret je politička opcija koja je kroz cijelo ovo vrijeme vodila jednu jako prljavu kampanju protiv Mosta preko svojih medija. Uostalom, pazite, oni su tek evo prije neki dan digli kaznenu prijavu protiv Plenkovića, a prije toga su protiv našeg zastupnika digli jednu bizarnu kaznenu prijavu, dakle Nina Raspudića, Mario Radić i Stipe Mlinarić Ipe. Vi želite kao s nekim suradnju, dižete protiv njega kaznenu prijavu, dakle to je suludo. Ja mislim da oni cijelo vrijeme, osim što igraju za tajkuna Vujnovca koji stoji iza njih, uostalom sjetite se da je Penava govorio da je napad na Vujnovca juriš na Vukovar. Pa ga ja pitam sada kad je policija upala u PPD, hoće li svojim tijelima spriječiti iznošenje dokumentacije iz PPD-a i hoće li svojim tijelima, kao što su hrvatski branitelji branili tu našu svetinju koju on stavlja usporedbu s jednim notornim tajkunom, hoće li svojim tijelima braniti Vujnovca.